Budući da se na ovom skupu zapravo okupljaju protivnici cijepljenja i širitelji pseudoznanstvenih teorija, mene uopće ne čudi da je većina saborskih zastupnika odabrala znanstveni put, put činjenica, dokazanih činjenica i znanosti. U zemlji u kojoj je u usporedbi s ostalim zemljama EU smo COVID krizu završili s gotovo najvećim brojem, jednim od najvećih broja smrtnih slučajeva, kojeg možemo dovesti u korelaciju sa vrlo niskom pocijepljenošću. Mene to uopće ne iznenađuje da većina saborskih zastupnika nije izabrala taj put. Je li ovo na uopće mjestu u Saboru ovakvim raspravama? Gledajte, vi kada organizirate okrugle stolove, vi na te okrugle stolove kao goste i procijenjene poželjne govornike možete odabrati koga god vi želite. I tu Sabor daje diskrecijsko pravo, ali i odgovornost strankama koje okrugle stolove organiziraju da postupaju onako kako oni najbolje smatraju. Po meni, mislim da je loše da službena politika i službene parlamentarne stranke u Republici Hrvatskoj su odlučile dovesti u politički mainstream i prigrliti pseudoteoretičare, pseudoznanstvenike i ljude koji naprosto šire teorije koje nas vode u propast. Ja ću samo podsjetiti da mi u ovom trenutku u Hrvatskoj imamo veliku epidemiološku krizu, hripavca, zarazne bolesti koja gotovo 20 godina u Hrvatskoj nije postojala, čiji uzrok također može biti upravo ta jedna kampanja koja se širila, a protivila se cijepljenju. Cijepljenju koje je najveći doseg znanosti, medicinske znanosti 21. stoljeća. Cijepljenju koje je u jednom stoljeću, u ovom 21. stoljeću, dovelo do toga da spasi 37 milijuna života u svijetu, prije svega male djece. I mi u SDP-u smo jasno na tom putu, putu znanosti, putu dokazanih činjenica i putu da se preveniraju sve one bolesti koje mogu dovesti do najgorih, ali i smrtnih ishoda. A cijepljenje je jedan od tih puta. Mislite da je ova zapravo kampanja koja traje praktično od početka epidemije dovela do toga da mi posebice u dalmatinskim županijama imamo zaista lošu procijepljenost? Uvjerena sam da je. Uvjerena sam da je i nadam se da će to prestati. I da će ovaj znanstveni dio zajednice biti što je moguće glasniji u edukativnom i u preventivnom smislu kako bi objasnio da u cijepljenju nema ništa loše. Uvijek postoje određene nuspojave, ali one postoje kada popijete bilo koji lijek. Ali da su benefiti cijepljenja dugoročno pozitivni za društvo, za očuvanje zdravlja našeg društva.